Obilne padaline i topljenje snijega proteklih dana uzrokovale su brojne probleme mještanima Branjinog vrha, točnije stanovnicima Vinogradske, Krančevićeve, većim dijelom Kneževačke ulice, gdje su kanale pune vode, a većim dijelom se preljevaju negdje i na cestu. Vode imaju podrumima kuća, ali i tako i u dvorištima. Trenutno obim, što možemo vidjeti iza nas, još uvijek je u tijeku prokopavanje oborinskih kanala. No, prognostičari i dalje najavljuju loše vremenske uvjete, kiša sad trenutno ne pada. S nama je danas ovdje predsjednik vatrogasnog društva Branjin vrh, gospodin Vjekoslav Dobranić, na čiju su intervenciju jučer na teren izašle i dežurne gradske službe na čelu s gradonačelnikom, kao i dežurne komunalne službe, koje su odmah krenule u rješavanje problema. Gospodine Dobranić, što se to jučer dešavalo u Branjinom vrhu? Svi znamo što se događa, pogotovo ovako, u ovakvom vremenu kad je kiša, snijeg, kad se počne topiti ovoga, snijegovi, da imamo problema u selu sa oborinskim vodama koje su, da kažemo, ovoga, nezbrinute, a nezbrinute su iz tog razloga što kanali nisu protočni. Mi smo jučer morali, bili smo prisiljeni na poziv građana da reagiramo taj način da pokušamo, te kanale dovesti u takav red da postanu protočni, da voda počinje polako odlaziti. Jer pošto je potopljeno kod svakog koji imaju podrume, koji imaju nisko područje depresije, su pune vode, i ako voda ne otiče, znači nemamo mogućnosti da tu vodu na neki način odvedemo van mjesta, nego ta voda ostaje u mjestu, to znači da možemo samo prepumpavati iz jednog podruma ili iz jednog vrta u drugi vrt, to znači jednome gazdi pravite ovoga korist, a drugom pravi štetu. Zato smo se i aktivirali jučer da to probamo na neki način sanirati i uspjeli smo, moramo reći, da smo otvorili kanal, odvodni kanal iz ulice Vojvođanske, pardon, Kneževačke i ulice ovoga, Strahimira Krančevića, tako da ta voda polako odlazi. Međutim, nije to u našem mjestu samo te dvije ulice da su potopljene. Potopljene su sve ulice, jer imamo jako dosta tih problema sa odvodnim kanalima koji nisu održavani. Održavanje kanala je jedna bitna stvar, da kažemo jednom, i sami mještani bi trebali ispred svojih kuća malo povesti brigu o tome da se ne bacaju unutra koje kakvi otpadi, drvo, smeće, najlon vreće i tako da jednostavno mi vatrogasci pokušavamo pomoći koliko možemo. Kiša trenutno ne pada, no prokopavanje oborinskih kanala još uvijek je u tijeku, što možemo vidjeti iza nas. No prognostičari i dalje najavljuju loše vremenske uvjete, čak snijeg, znači i velike količine padalina, što će nažalost mnogim Barancima uzrokovati i dalje muke u borbi sa podzemnim vodama. Podsjetimo, u lipnju 2010. godine opasnost od poplava najveća je bila na području Baranjske Karašice, gdje su najugroženija naselja bila Luč, Šumarina, Šećerana i Branjin vrh. Zbog obilnih kiša vodostaj rijeke Karašice trenutno je u porastu, no za sada ne prijeti njezino izlijevanje.